Predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Živka Budimira sumnjiči se za kršenje zakona o pomilovanju te za primanje mita. Iz tužiteljstva kažu kako nastavljaju istragu uz tvrdnju kako se radi o najvećoj poslijeratnoj akciji u Bosni i Hercegovini kada je riječ o koruptivnim kaznenim djelima čiji su počinitelji visoki dužnosnici. Traže pritvor za 9 osumnjičenih zbog straha od bijega jer pojedini osumnjičeni imaju dvojno državljanstvo, ali i zbog mogućeg utjecaja na svjedoke. Prijedlog za određivanje mjere pritvora bit će upućen za osumnjičenog Budimir Živka, Barišić Petra, Kolosman Sauda, Halilović Hidajeta i Jurčević Ivana. Ovi osumnjičeni su u prisustvu svojih odvjetnika ispitani od strane tužitelja istražnog tima. Branili su se čutnjom osim osumnjičenog Jurčevića koji je iznio svoju obranu. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine će uputiti prema sudu BiH prijedlog za određivanje mjere pritvora u trajanju od 30 dana. Ispred tužiteljstva BiH javlja se Sanel Kan. Sanele, tužiteljstvo je, kao što smo dakle čuli, predložilo jednomjesečni pritvor. Kada se očekuje odluka suca koji bi taj prijedlog trebao prihvatiti ili odbiti? Tako je, Mirjana, naime, nešto iza 13 sati danas uhapšeni predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Živko Budimir predat je tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Glavni tužilac je nakon saslušanja odredio mjeru jednomjesečnog pritvora za Budimira. Kako je kazao novinarima Boris Grubešić, portparol tužilaštva Bosne i Hercegovine, u roku od 24 do 48 sati znaće se konačna odluka, a konačnu odluku donosi sud Bosne i Hercegovine. Dakle, evo, pred nama je period od 24 do 48 sati kada ćemo doznati i konačnu odluku. Tokom dana, inače, tužilaštvu Bosne i Hercegovine ovdje u Sarajevu predato je još nekoliko osoba uhapšenoj u akciji SIPE. Među njima je i savjetnik predsjednika Federacije za boračka pitanja Petar Barišić. Kažem, tokom dana dostavljeno je tužilaštvu Bosne i Hercegovine još izuzetih dokaza koji su jučer tokom cijelog dana izuzimani sa 23 različite lokacije u Federaciji Bosne i Hercegovine. I evo, čekamo šta će se desiti. Dakle, glavna riječ je na sudu BiH. Budimir smatra da je nevin. On je kazao da je nevin, poriče se optužbe koje mu se stavljaju na teret. Ja ću reći da je Al Jazeera doznala da tužilaštvo Budimira tereti po dvije osnove. Jedna je sumnja da je primao mito za pomilovanja, kao što smo već i izvijestili. Tužilaštvo insistira kako je predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine prije odluke o pomilovanju trebao da se konsultuje, odnosno da dobije saglasnost dvojice potpredsjednika Federacije. Međutim, postoji tu i članak 2 koji precizira da će predsjednik prije donošenja takve odluke obaviti samo konsultacije sa potpredsjednicima. U javnosti Budimir se dovodi u vezu sa Mersedom Hadžićem, zvanim Švicarac, koji je optužen za pokušaj ubistva i služi kaznu zatvora. Dakle, i to mu se stavlja na teret. Međutim, taj prijedlog za pomilovanje Švicarca uputilo je Federalno ministarstvo pravde. S druge strane, federalni ministar pravde Zoran Nikulić kaže da predsjednik federacije nije dužan potpisati sve ono što dobije iz ministarstva pravde i da je odluka samo na njemu. Također, trebam reći još jednu informaciju, došlo je i do promjene u advokatskom timu predsjednika federacije. Sada Budimira više ne zastupa Fahrija Karkin, nego je njegova advokatica Branka Praljak. Irjana. Da, Sanele, još će se razvijeti ova situacija tijekom dana. Bićemo svi skupa pametniji. Ministar pravosuđa kojeg spominješ, federalni ministar pravosuđa, je iz SDP-a i koliko znamo on je na slobodi, nije obuhvaćen ovim akcijama. Međutim, oglasio se i Ured visokog predstavnika Bosne i Hercegovine. Što oni kažu? U pravu si, oglasio se i Ured visokog predstavnika u Sarajevu, hapšanje predsjednika federacije, kako oni kažu, usloviće odgodu nastojanja da se riješi kriza vlasti u tom BH entitetu. Visoki predstavnik Valentin Incko, inače, ove sedmice posredovao je u pokušaju rješenja pitanja imenovanja sudaca Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. U našim vijestima već smo izvještavali o tome. Budimir je jedini ovlašten za to. Očekivalo se da on to učini do novog sastanka koji, evo, trebao biti održan 30. ovog mjeseca
mjeseca, međutim taj sastanak iz opravdanih razloga neće biti održan i iz Ureda visokog predstavnika su poručili da, citiram, zbog novo nastale situacije taj sastanak je odgođen i za sada ne mogu predvidjeti što dalje. Inače, popuna Federalnog ustavnog suda neophodna je kako bi se on mogao očitovati o nekoliko veoma važnih odluka. Jedna od njih odnosi se i na stupanje na snagu odluke o nepovjerenju sadašnjoj vladi Federacije Bosne i Hercegovine i o pitanju vitalnog nacionalnog interesa. I evo, dok se ne riješi Budimirov status nakon istrage koju je protiv njega pokrenulo tužilaštvo Bosne i Hercegovine i imenovanje sudaca Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, ostaće blokirano. Dakle, time se nastavlja kriza vlasti u Federaciji BiH. Sanel Kajan javio se ispred tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Toliko za sada. Pratit ćemo u nastavku dana.